Pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Renault Scenic iz 2014. godine sa 209.000 km. Znači auto od dodatne vanjske opreme na prednjim krajevima svjetla za maglu. Vidljiva su neka oštećenja od parkinga. Ništa prestrašno. Također od kamenčića. Na prednjem lijevom blatobranu možemo vidjeti također ugrebotinu. Aluminijske naplatke. Lijeva strana je također nešto sitno ogrebana. Tonirana stakla. Na zadnjoj lijevoj gumi također oštećenja. Na stražnjem dijelu možemo vidjeti parking senzore. Ovdje nemamo nikakvih oštećenja, sve je potpuno uredno. Što se tiče desne strane vozila, znači na stražnjem desnom kotaču, isto oštećenje. Također kompletan auto je pregledan sa uređajem koji mjeri mikrone za lak. Većinom je sve u prvom laku osim gepeka. Što se tiče same unutrašnjosti, unutrašnjost je dosta uredna, sjedala su preklopna. Znači sjedala su miješana koža i tkanina, također su pomična. Ima preklopni stolić. Sjenila na prozorima, šivana koža na vratima. Električno podešavanje i sklapanje retrovizora, također električni podizači za stakla. Sjedala podesiva po visini, ovdje je bilo malo oštećenje. Tempomat, kožom presvučen upravljač. Navigacija, digitalna instrument ploča. Dvozonski automatski klima uređaj, USB priključci. Sjedala su u super stanju, cijela unutrašnjost je odlična. Također i naslon za ruku. Premium zvučni sistem. S obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati isključivo gotovinom u punom iznosu. Auto je odličan za neku obitelj, za neka putovanja. Ima dosta mjesta, tako da isplati se doći pogledati. Hvala na gledanju, lijep pozdrav!